Prvo, ja sam u subotu dao intervju jednoj vašoj uglednoj kolegici koja je trajala 40 minuta, onda sam otprilike dva dana mogu gledati vijesti gdje se ignorira taj intervju. Čak i na televiziji za koju sam ga dao. Jedna od najbizarnijih situacija kao da sam dao intervju otprilike nekoj televiziji na nekom drugom kontinentu. To mislim da nije normalno. Drugo, činjenica koja mi se čini bitnom je da ponovimo strukturu ovih 396.000 ljudi manje u odnosu na popis iz 2011. na 2021. Dakle, negativni prirodni priraštaj ili razlika između broja umrlih i broja rođenih je 165.000 ljudi. Dakle, ja sam to rekao tada, sad ću ponoviti još sam rekao u subotu ujutro, 1948. u Hrvatskoj je bilo 95.000 beba godišnje. 2021. bilo ih je 35.000. 60.000 manje. Negativni demografski trendovi za svakoga ko je bilo što slušao, pratio zadnjih nekoliko godina, tema demografije za koju sam ja rekao da je nebrojeno puta, pogledajte naslove intervjue, najvažnije moguće pitanje hrvatskoga naroda, to je egzistencijalno pitanje nas Hrvata. Ona je negativna praktički 70 godina. Jedini mali plus koji je u vremenu kojeg se manje više svi koji smo tu sjećamo, neka vrsta maloga skoka u broju rođenih je bila negdje 96. 97. To je vjerojatno bilo nakon vojno-redarstvenih operacija Bljesak i Oluja. Točno, to je bilo pozitivni optimizam. Koji se tada bilo, zašto danas nismo? Koji se dogodio. Dakle, ovo je proces koji traje 70. To je. Drugo, ovih ostalih 230.000, prema ovome što je dao Državni zavod za statistiku, dijelimo ih u dvije skupine. 110.000 registriranih iseljenika, ljudi koji su otišli živjeti u neku drugu zemlju. I oko 120.000 ne registriranih. Ponovit ću još jednom ovo isto što sam rekao u subotu, a to se malo prenosilo. Dakle, razlika od momenta kad ste u Europskoj uniji, kad niste, u smislu mogućnosti da hrvatski građani sa ovdje završenim obrazovanjem i kvalifikacijama ode u neku drugu zemlju je enormna. Jedna od temeljne 4 slobode Europske unije je sloboda kretanja radnika. Prije 2013. vi ste mogli otići u neku zemlju Europske unije jedino uz ispunjenje jednog od dva kriterija. A. Da ste dobili radnu dozvolu negdje, i to je posebna i komplicirana procedura, B. Da ste ulazili u nekakve kvote. Trenutkom ulaska u Europsku uniju, a to smo znali, to smo govorili, dakle sve ovo od 2000. na ovamo, govorimo o tome da je to jedna od mogućnosti. Ne zato da bi ljudi otišli, nego da bi iskoristili slobodu kretanja u svom životnom putu, pa negdje nešto naučili i zaradili, pa onda i dvosmjerno se vratili nazad u Hrvatsku, investirali i živjeli ovdje. Dakle, govorimo o konceptu koji ima svojevrsni dvosmjerni put. Mi se sada nalazimo u 2022. u 9. godini članstva u Europskoj uniji, dolazimo zrelo u trenutak ulaska u Schengen i u europodručje, dižemo naše gospodarstvo, dakle i u smislu prosječne razvijenosti na razini Europske unije i u smislu gospodarskog rasta. Vidjet ćete kad DZS izađe sa rastom za 2021. onda ćemo moći reći da smo među onima koji su najviše rasli nakon velike krize iz 2020. do 2021. Da imamo najbolji kreditni rejting ikada u povijesti. Da se plaće dižu, da se minimalne plaće dižu, medijalne plaće, prosječne plaće i da ulaganjem i korištenjem članstva u Europskoj uniji nosimo Hrvatsku naprijed. Ja ću još jedan put ponoviti, usporedba nas i drugih zemalja Srednje i Istočne Europe ne može biti statična, ona mora biti dinamična. Te zemlje, a pogotovo je nama najbliže, govorim primjerice o Mađarskoj, Poljskoj, Češkoj, Slovačkoj, su bile zemlje koje su sve 90. iskoristile za privlačenje prvo enormnog iznosa bespovratnih sredstava pomoći predpristupnih fondova, transformaciju svog pravnog sustava, svog gospodarstva, u tom trenutku privlačenje brojnih stranih kompanija i investitora, vi ako pogledate tri glavna grada, recimo tri, Budimpeštu, Prag i Varšavu, one su 90-ih
postali centri ekonomskih ulaganja zapadnih kompanija, američkih kompanija i uopće njihov razvoj bio znatno dinamičniji nego što je bio kod nas. Kod nas taj proces kreće otprilike od početka 2000-ih u institucionalnom smislu. Mi tu lovimo korak. To lovljenje koraka će trajati još cijelo ovo desetljeće. Zato ja i govorim. Desetljeće u kojem imamo 25 milijardi eura na raspolaganju, što kroz UFO, kroz što kroz EU iduće generacije, nacionalnu razvojnu strategiju, ulaganja, pa i u demografske politike, koje su i ulaganje u obrazovanje, i obnova 500, i ulaganje, obnova, izgradnja, dogradnja vrtića, ulaganja u školski i obrazovni sustav, u STEM stipendije, u strukovne stipendije, u žačke domove, studentske domove, u porez na dohodak do 25 godina nula povrat, iznad 25 do 30 50%, rodiljne naknade dignute, roditeljske naknade dignute. Dakle, čitav niz različitih mjera je usmjeren na poboljšanje okvira da bi ljudi koji zasnuju obitelj imali više djece. Ali to nije samo ekonomsko, financijsko pitanje, pitanje politika, to je kulturološko pitanje, to je pitanje načina života kako danas živimo i svako ko prati to nije ista situacija 50. godina ili sada u trećem desetljeću ovog stoljeća. Jednostavno je kultura života.